Sedmo kolo lige za prvaka i prvi poraz Cibone na gostovanju kod gradskog rivala Cedevite, koja je bila bolja ovoga puta 78-69. Jako teško da je pao, mislim, po mojoj mišljenju ovo su dvije ekipe koje će se boriti za prvo mjesto, znači prvo mjesto u play-offu, što jako puno znači u ovoj ligi. I eto, dogodio se taj poraz, malo na kraju ispalo glupo što je to završilo, 9 razlike, trebalo je malo ispod, da nama bude lakše u uzvratu, ali nadamo se da ćemo ovoga povijeti sve do te utakmice, da ćemo čekati kick Cedevite i povijeti to kasnije za njoj utakmici. Odmah na startu Cibona je povela 15-8 preko raspoloženih Darija Šarića i Marina Rozića, ali su domaćini već do kraja prve četvrtine stigli Cibose, uglavnom dalekometnom paljbom, i dobili prvih 10 minuta, tada je bilo 21-19. U najavi smo se dogovorili da ćemo pokušati zaustaviti tranziciju koja je najjači dio Cibonine igre. U jednom dosta velikom dijelu utakmice to nismo radili onako kako je trebalo, pogotovo recimo ova završnica gdje smo ostali na jednom faulu, a dozvolili smo i nekoliko laganih poena. Mislim da smo preiskusna momčad da takve taktičke propuste možemo tolerirati i dozvoljavati sami sebi. Kao i na početku druge četvrtine, Cibona loše ulazi u treću, pa domaćini novim tricama Vrajta i Šuputa odlaze na 10 razlike, 45-35. Ono što je Cibona uspjela napraviti u trećoj četvrtini bio je dolazak na 5 koševa za ostatka, prije svega zahvaljujući iskusnom Sandru Nicjeviću, koji u tim trenucima drži Vukove u igri. Prije svega mislim da je odraz jednog umora akumuliranog na kraju. Gdje smo u onoj šansi na kraju četvrtine, praktički od tri bacanja zabili jedno, nismo se kompletno vratili. A kažem, u situaciji gdje je Žižić osjetio leđa, jednostavno više nije mogao participirati, ne možemo nikako zamjerati Nicjeviću, on je promašeni zicer, ali iz toga primamo tricu i praktički se utakmica rješava. U nastavku raspoloženi Hrvoje Kovačević dovodi Vukove na -2, 62-60, i to u 36. minuti, ali brzo odgovaraju domaćini koji opet tricama, ali sada Šuputa i Marka Tomasa, odlaze na 70-62, čime potvrđuju svoju 6. pobjedu. I tu dolazimo do ovog drugog detalja na kojem ćemo morati raditi, a to je balans između unutarnje i vanjske igre. Jer mislim da za nešto napraviti više moramo imati puno više poena iz reketa i u to u nekim utakmicama, već protiv Zadra, pa onda protiv Cibone u play-offu može biti vrlo, vrlo bitan detalj. Kod Cibone Blessing Game je ubacio 17, Šarić 13, a Nicjević 12 koševa. Cedevitu su pak predvodili Šuput i Wright, koji su ubacili po 19, a treba izdvojiti da je Cedevita ubacila ukupno 13 trica, dok je Cibona pogodila tek 2 i 17 pokušaja, očiti ključni moment utakmice, postotak šuta koji je otišao na stranu Cedevite. Završili smo prvo poluvrijeme sa 0-9 šutom za 3 poena i praktički tu je Cedevita napravila break. Dakle, nalazili smo relativno dobre šuteve, to smo u onom prvom napadu gdje smo bili konfuzni, međutim nismo ih spremili. Ovo je već druga utakmica za redom gdje smo na jednom lošem postotku, danas je to baš otišlo u krajnost, 12% za 3 poena. Praktički smo 2-3 da zabili na odlučenoj utakmici. Kažem, mislim da je to obilježilo utakmicu, plus slobodna bacanja koju smo promašili 9. Trener Cibone Luc izdvojio je dobar uvod utakmicu, a sve ostalo Vukovi nisu uspjeli izvući najbolje kako su htjeli. Pala je koncentracija, a trebalo je dati puno više. Momci su stvarno odradili 90, rekao sam i sad u slačioni, 80 do 90% onoga što smo dogovorili. Međutim, uvijek kad bi stizali, Cedevita imala dvije vrste odgovara. Jedan u sjajnom šutu, 13 trica, a drugo ipak u praktički izmjenama u odnosu na ono što mi nismo mogli imati. Dakle, njima ipak igrači koji dolaze s klupe su nudili jednu kvalitetu i svježinu. Cibona će u 8. kolu već sutra u 18 sati ugostiti Riječki Kvarner, dok će Cedevita okušati se sa Zadrom, koji im je nanio i jedini poraz do sada. Očekuje nas Kvarner i neće biti isto to laka utakmica. Stvarali su na velike probleme pri početku ovoga natjecanja ovoga. Nadam se da ćemo ga skupiti glave i da ćemo izgledati kako trebamo, jer više je vrijeme da se pokrenemo, da počnemo pravo igrati.